Kako bi popularizirala knjigu i potaknula čitanje među djecom i mladima, Varaždinska županija već niz godina organizira obilježavanje Dana hrvatskih knjižnica, nagrađujući učenike koji su pročitali najviše knjiga u protekloj školskoj godini. 11. studenog 1960. Hrvatski sabor donio prvi zakon o knjižnicama i upravo zbog spomena na taj dan obilježavamo Dana hrvatskih knjižnica. U Varaždinskoj županiji danas smo upriličili prijem za njih 79, od toga 75 učenika koji su u prošloj godini pročitali 2242 knjige, što je zaista ovakvi jedan lijepi podatak. Između ostalog, bez obzira što živimo u digitalnom dobu, sve više se rješava preko računala, mobitela, još uvijek je ugođaj uzeti knjigu u ruke, čitati, listati, jednostavno je gušt. Stoga smatram da i upravo s ovakvim manifestacijama, prijemovima, nagrađivanjem takvih učenika ćemo dovesti do daljnje popularizacije knjige i čitanja. Karla Sačer, učenica 3. razreda osnovne škole Sveti Đurđ, prošle školske godine pročitala 71 knjigu. Najviše volim čitati Gregov dnevnik, zato što je jako smiješan ponekad. Knjiga potiče kreativnost, proširuje naš riječnik, poboljšava koncentraciju, opušta nas. Pa to je bilo kao uvijek neki moj mir, uvijek je, duše mi je kao u miru sam, jako je opuštajuće i općenito je jako zanimljivo. Volim od svakog žanra pomalo, ali najviše romantika. Nemam omiljenu knjigu jer ih je previše. Martina je u prošloj školskoj godini pročitala 11 knjiga. Za čitanje uvijek nađe slobodno vrijeme. Pa, kroz vikende ili kada pročitam već lektiru, nađe se vremena uvijek. U upoznavanju sa svijetom knjiga veliku ulogu imaju knjižničari. Biti školski knjižničar je jako zabavno. Ja čak mislim da je interesantnije nego biti knjižničar u gradskoj knjižnici, zato što mi imamo dostupno svu kompletnu generaciju učenika i zavisno o tome koliko smo kreativni možemo osmišljavati različite aktivnosti, projekte na koje se učenici uvijek jako rado odazovu i na taj način ih poticati. Također knjižničari osim tih projekata imaju i različita natjecanja na koje idu djeca. E sad, to je dobro ono za super čitače, ali ili čitatelje bolje točnije rečeno. Imamo isto i situaciju u kojoj uvijek imamo neke učenike koji imaju poteškoće u čitanju, njima se bave naši defektolozi, logopedi, ali imate velik dio učenika koji imaju zapravo zanemarene vještine čitanja. I mislim da bi zapravo bio pravi put više pustiti te učenike, znači s njima raditi na čitanju, jer da samo malo je zapravo potrebno tim učenicima koji imaju zanemareno čitanje. I kad je riječ o knjizi, učenici i učenice imaju različite ukuse. Učenici vole kad postoji nekakva popularna literatura tipa, ne znam, meni sportske knjige o nogometu, sportovima idu. Učenice vole dosta ono, o životinjama, o poznatim ženama koje su, znači, to je sad u zadnje vrijeme trend, znači, tih žena koje su značajne za znanost i slične stvari, a klasika je lektira, sad ne možemo to reći, oni neke naslove vole, tipa Harry Potter, a neke im treba i približiti da vide da ima i drugih naslova koji su dovoljno interesantni. A učenici koji imaju naviku čitanja, za ljubav prema knjizi nagrađeni su onim što vole, knjigom.